Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski sastao se sa glavnokomandujućim Valerijem Zalužnim i pozvao ga da podnese ostavku, ali je uslijedio šok, navodi uticajni ukrajinski portal Zerkalo Nedeli, pozivajući se na svoje izvore iz Zalužnijevog kruga. Prema njegovim rečima Zalužni je odgovorio da je pravo predsjednika da bira sa kim će raditi, ali je odbio da napiše ostavku i ne namjerava da to uradi. Istovremeno, Zalužnom nije ponuđena nikakva značajna pozicija. Izvori javljaju da će vjerovatna ostavka glavnokomandujućeg Oružanih snaga Ukrajine biti prva karika u nizu promjena u visokoj komandi ukrajinske vojske kao i drugim organima vlasti. Ranije smo pisali o pozadini glasina o ostavci Valerija Zalužnog. Podsjetimo, poslanik Vrhovne rade Aleksej Gončarenko najavio je smjenu glavnokomandujućeg Oružanih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog, ali zvanične potvrde za ovo nije bilo. Kasnije je pres sekretar Zelenskog negirao smjenu Zalužnog. Istovremeno, Volodomir Zelenski nije pomenuo ostavku Zalužnog u svom večernjem obraćanju, prenijeli su mediji.